Evo nas u još jednom jednominutnom videu. Danas ćemo malo pričati o tome što učenik nosi kada kreće na primanje usklađenje u reiki. Ostanite sa mnom, vidimo se nakon uvodne špice. Dakle, jednog dana kada učenik odluči primiti usklađenje u reiki i naučiti reiki, postoje po tradiciji neke stvari koje učenik nosi kako bi podignuo razinu tog događaja i kako bi ispoštovala se jedna vrsta tradicije. Dakle, učenici na predaju usklađenja sa sobom nose 3 voćke, dakle 3 različita ploda voća koji je simbolički hrana za učitelja i po nekakvoj tradiciji trebalo bi se tu hranu bi trebao učitelj taj dan, tu večer ili kroz dan pojesti. Meni se znalo dešavati kad sam imao grupne malo veće inicijacije, da su ljudi stvarno puno toga donijeli, cijele ananase, cijele ogromne plodove, tako da je to malo teško bilo za pojesti tu večer, ali po nekom pravilu učitelj bi trebao ono što mu učenik donese pojesti, ako ne taj dan, ali u idućem danu svakako. Druga stvar koju učenici nose sa sobom na predaju usklađenja jest reiki svijeća. Reiki svijeća, o njoj smo pričali, postoji jedan posebni zasebni video o njoj, se pali po tradiciji, to bi bilo najidealnije da se pali ujutro na izlazak sunca, međutim danas je to teško ispoštovati, pa onda učenici kad donesu svijeću istog trenutka je učitelj pali da ono što duže svijetle i prije i tijekom samog predaje usklađenja. Nadalje, učenici sa sobom nose i buket cvijeća, to je buketić cvijeća, i tu mi se znalo dešavati da sam dobio ogromne bukete cvijeća, ono više za svadbu. Cvijeće simbolizira život i poštovanje prema samom učeniku. Ja danas čak preferiram da ljudi uopće ne nose buketiće cvijeća, nego da uberu 2-3 cvijeta ili jednu ružu ili možda neku živu biljčicu, malo i tegle, tako da ne uništavamo cvijeće ili prirodu, ako možemo zadržati u tom jednom obliku da to bude, ne znam, u teglici živo, pa da i bude simbol života na kraju krajeva. Učenici mogu sa sobom donijeti i neke stvari koje žele da budu na kavidi, na, ajmo reći, mjestu na kojem će gorjeti svijeća. Taj stvarčice bit će energizirane tijekom samog predaje usklađenja, pa će tako malo im se pojačati kvaliteta. Dakle, da rezimiramo, ono što učenik sa sobom nosi jesu cvijeća, 3 plodova voća i buketić cvijeća ili cvijeća u teglici. Naravno, možete donijeti neke svoje sitnice koje želite da vam budu energizirane tijekom samog predaje usklađenja. Dođite u svjetlim tonovima, bez šminke, bez nakita, bez nekakvih dodataka u kosi, gelova i tako dalje. Budite čisti, budite prirodni i primite najkvalitetnije usklađenje u reiki. Naravno, ovo će vam zasigurno biti trenutak za pamćenje u vašem životu. Moje ime je Danijel Salijević, ovo je bio još jedan jednominutni video. Lajkajte, šerajte, dijelite, ako vam se sviđa komentirajte i predlažite. Vidimo se u sljedećem videu. Lijep pozdrav!